Može biti romantična, bezuvjetna, nenadana, pokretačka, platonska ili bezgranična. Može imati bezbroj oblika, ali svaki od njih ruši granice i mijenja svijet. Inspirirana nevjerojatnom pričom o bezgraničnoj ljubavi Malene Klepetana, Jana vam donosi poruke ljubavi koja će vas inspirirati da svijet pogledate očima ljubavi i napravite dobru promjenu. Jana, voda s porukom ljubavi.